Skoro jedan psiholog pita jednog čovjeka, kaže, hajde reci mi, šta si ti to za sebe pripremio da se opustiš na ovome svijetu, ti kao insan, međutim on ne zna da razgovara sa vjernikom, taj psiholog. On ne zna da je vjerni iz druge strane, on očekuje da ovaj kaže, pripremio sam žene, kafane, društvo, nema od toga ništa, to nije mir. Pa mu kaže vjernik, pripremio sam namaz, kad klanjam, osjećam se lijepo. Pripremio sam učenje Kur'ana, kad učim Kur'an, osjećam se lijepo. Pripremio sam zikr, kad zikrim, osjećam se lijepo. To je ono za mene što pripremam. Kaže, nisam mislio na to, nego imaš li nešto drugo da se ti opustiš, da se... Mi muslimani nemamo drugo neko posebno opuštanje, ovo je samo zabluda, trenutno opuštanje, alkohol. Sjećam se mnogo lijepih trenutaka, odnosno kažem, imao sam mnogo lijepih trenutaka, ali sve sam ih zaboravio, bili su tokom dok sam bio pijan i ništa se toga ne sjećam. Kakvi lijepi trenuci koje ne možeš da spomeneš, ne znaš šta se događalo, ne znaš kako je bilo, pio si, lio si i na kraju ništa.